imamo rezerve za neke ove izvanredne ako nam dođu. Tako da to sve funkcionira. Dakle, naša tuberkuloza koja radi 80% dijagnostike tuberkuloze u Hrvatskoj je čitavo vrijeme gradnje funkcionirala. Dakle, oni su bili na prvom katu, pa su prvo se uredio ovdje prostor u prizemlju, pa su se oni preselili dole i onda je nastavljeno gradnje. Samo nekoliko riječi o prvo ovoj lokaciji. Dakle, ova zgrada je teško stradala prvo u zagrebačkom potresu, onda još dodatno u petrinjskom potresu 2020. godine usred pandemije COVID-a. Mi smo u dogovoru sa Ministarstvom prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine dio djelatnika koji su radili u toj zgradi i selili na druge lokacije u gradu Zagrebu i odmah započeli na izradi projekta obnove ove zgrade, koja je eto prije mjesec dana useljena i 95% je u funkciji, još imamo neke sitne preinake, uređenje namještaja i slično. I dakle, naša služba za mikrobiologiju, služba za epidemiologiju zaraznih bolesti, služba za epidemiologiju kroničnih nezaraznih bolesti i služba za medicinsku informatiku već mjesec dana funkcionira u ovoj zgradi. Glavno mi je o samoj zgradi u kojoj se upravo nalazimo sada u Prelogu 2 i o obnovi zgrade Nazorove 53, koja će kasnije poslužiti kao prostor za medicinu rada Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, rekao ravnatelj gospodin Capak. Ja ono što bih dodao, to je da sam danas u ime Ministarstva prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine kao voditelja projekta obnove dijela zdravstvenih ustanova i ustanova obrazovnog sustava, čiju ćemo obnovu i gradnju financirati zajmom Svjetske banke, potpisao ugovor na obnovi zgrade Nazorove 53, čija je vrijednost obnove 10,5 milijuna eura. Uvodno sam već rekao kako je ova zgrada, njena obnova, dio povijesne obnove zgrada zdravstvenog sustava na području zahvaćenog zagrebačkim i petrinjskim potresom. Mi ćemo u tu postpotresnu obnovu zgrada zdravstvenog sustava uložiti ukupno 860 milijuna eura, koja smo sredstva osigurali iz Fonda solidarnosti, koja smo sredstva osigurali Nacionalnom planu oporavka i otpornosti i velikim dijelom sredstvima državnog proračuna. I kao što sam rekao, kada govorimo o Nazorovoj 53 i sredstvima osiguranih iz zajma Svjetske banke. Ako ste pratili ovih dana podatke koje nam dostavlja i objavljuje Hrvatski zavod za statistiku, Državni zavod za statistiku, vi ćete vidjeti da je u ovom trenutku konjunktura građevinskog tržišta u Hrvatskoj i da je rast građevinskog sektora iznimno veliki obujam građevinskih radova koji se odnosi na novogradnju u velikom dijelu oslonjenu na proces obnove. No tu su i drugi projekti koji su financirani iz europskih sredstava, iz državnog proračuna, iz proračuna javnih poduzeća, ali velikim dijelom građevina radi na projektima financiranim sredstvima privatnih osoba ili privatnih tvrtki. Na tome velika je konjunktura građevinskog tržišta. U ovom trenutku negdje oko 150 tisuća radnika je uključeno u hrvatsko graditeljstvo. Od toga njih 60 tisuća su strani radnici. Da, osjeća se potreba za radnicima u graditeljstvu i mi to možemo svjedočiti u našem ministarstvu. Zna nam se dogoditi da na određene javne nabave doista ne dobivaju niti jednu ponudu.